Pozdrav svima! Ja sam Josip s Bytebox.com i danas ću vam pokazati kako možete nekome nadoplatiti Hej račun sa svoje Aeronet Postpay tarife. Procedura za nadoplatu Hej računa s Postpay tarife je vrlo jednostavna. Moguće je prebaciti novac u cijelobrojnom iznosu od 2 konvertibilne marke pa sve do 40 konvertibilnih maraka unutar jednog obračunskog razdoblja i funkcionira bez obzira koju Postpay tarifu koristite. Da bi došli do izbornika za nadoplatu računa, otvorite telefon, to jest birač, unesite zvjezdica 502 ljestve i pritisnite tipku za poziv. Nakon par sekundi otvorit će se glavni izbornik za nadoplatu Hej računa. Ako nikada niste koristili ovu uslugu, onda je prvo trebate aktivirati. To možete učiniti tako što na glavnom izborniku unesete broj 1 i pritisnete pošalji. Nakon toga dobit ćete poruku da ste uspješno aktivirali uslugu, s tim što poslovni korisnici uslugu prethodno trebaju aktivirati zahtjevom kako bi je mogli koristiti. Kad je usluga aktivirana, možete se vratiti na glavni izbornik unosom broja 0 ili možete u potpunosti izići i ponovo pozvati kod zvjezdica 502 ljestve. Da bi nekome nadoplatili Hej račun, na glavnom izborniku unesite broj 3 i pritisnite pošalji. Tada će se otvoriti novi izbornik gdje možete unijeti iznos koji želite poslati. Kada završite, pritisnite pošalji i otvorit će se novi izbornik gdje trebate unijeti Hej broj na koji želite uplatiti iznos. Unesite broj u naznačenom obliku i pritisnite pošalji. Na sljedećem izborniku možete provjeriti sve informacije koje ste unijeli. Ako je sve točno, unesite broj 5 i pritisnite pošalji da bi potvrdili slanje navedenog iznosa. I to je to. Nakon par sekundi obavijest o uspješnoj uplati stići će na vaš broj kao i na broj odabranog Hej korisnika. Ukupan iznos novca prebačen na jedan ili više različitih Hej brojeva unutar jednog obračunskog razdoblja bit će prikazan kao posebna stavka na računu za to obračunsko razdoblje.